Na području grada Lukavac realizuju se brojni projekti u većini mjesnih zajednica. Kada su u pitanju predviđena sredstva za investicione radove, nedavno su između ostalog započeti pripremni radovi na izgradnji mosta preko rijeke Jale u naselju Bistarac. Što se tiče predviđenih sredstava za investicione radove na području grada Lukavca, nedavno su započeti pripremni radovi na izgradnji mosta preko rijeke Jale u naselju Bistarac, gdje je vrijednost ugovorenih radova 217.000 maraka sa PDV-om, a rok za izvođenje je 120 dana. U toku je i rekonstrukcija prostorija u mjesnoj zajednici Poljice Donje za objekat koji će imati namjenu ambulante i radovi su predviđeni da se završe u početkom naredne sedmice. U toku je izgradnja fekalne kanalizacije u ulici Podrinska i Omladinska, gdje je također predviđeno da se radovi završe do kraja ovog mjeseca. U narednim danima je planirana i uvođenje izvođača u posao za rekonstrukciju dijela rehabilitacije ulice Septembarska, gdje je rok izvođenja 75 kalendarskih dana, a vrijednost ugovorenih radova je oko 150.000 maraka sa PDV-om. Što se tiče asfaltiranja lokalnih puteva, nedavno smo imali postupak javnih nabavki u tri lota. Prvi lot je za asfaltiranje lokalnih puteva po mjesnim zajednicama Proksovići, Babice, Bikođe, Bokavić i Modrac, Poljice, Gornje i Turija, gdje je ukupna vrijednost ugovorenih radova oko 384.000 maraka sa PDV-om. Lot 2 predviđa asfaltiranje po mjesnim zajednicama Lukavac grad, Lukavac mjesto, Huskići, Bistarac Gornji, mjesna zajednica Dobošnica Gornja, Tabaci i Gnojnica. Nažalost, postupak javne nabavke još uvijek nije završen, ali ugovoreni radovi, mislim planirani radovi, su u vrijednosti oko 230.000 maraka sa PDV-om. Lot 3 podrazumijeva izgradnja potpornih zidova u mjesnoj zajednici Kruševca i Gnojnica, gdje je planirano vrijednost izvođenja radova oko 180.000 konvertibilnih maraka sa PDV-om. Kako ističu u službi za investicije i razvoj, posebno treba naglasiti završetak dijela projekta vrelovoda za industrijsku zonu koji je izvodila tuzlanska firma Termotehnika DD Tuzla, a vrijednost ugovorenih radova je oko 400.000 konvertibilnih maraka sa PDV-om. Spajanjem ovog vrelovoda na magistralni vod koji je u vlasništvu Termoelektrane Tuzla, došli smo do tehničke mogućnosti da se privredni kompleks Boxmark d.o.o. Lukavac u narednoj grejnoj sezoni priključi na sistem daljinskog grijanja grada Lukavac, a isti će koristiti oko 1 MW toplinske energije. U narednoj fazi će se izvoditi i radovi na toplifikaciji unutarnjeg dijela industrijske zone, postupak javne nabavke u toku, objavljen je tender, a procijenjena vrijednost radova po ovom postupku je oko 600.000 maraka sa PDV-om. Implementiranjem ovog projekta na sistem daljinskog grijanja grada Lukavac priključit će se fabrika Vojt d.o.o. Lukavac, a ostaće i tehničke mogućnosti da se spoje i ostali poslovni objekti industrijske zone na izgrađeni vrelovod sistema daljinskog grijanja grada Lukavac. Potpisan je i ugovor za održavanje cesta na području grada Lukavac na period od 3 godine u vrijednosti oko 1,5 milijuna konvertibilnih maraka sa PDV-om i već je u toku izvođenje radova. U toku je i održavanje lokalnih cesta i puteva u brojnim mjesnim zajednicama.